Jednog dana mamu sam ja pitala, nisam još tada znala da se kaže Srpkinja. Mama, pa što sam ja Srbenka? I ja onako počela sam plakat jer sam negdje do 7. godine smatrala da sam ja Hrvatica. Možeš probati pjevat sad? Moja sestra jednom došla doma i baš je napala tatu. Zašto si morao biti Srbin, znaš, ovo ono. Ako ste već Srbi, mogli ste ići živjeti onda u Srbiju, zašto ste došli baš ovdje? Znaš, to je bilo dosta traumatično. Ja sam dijete od 8 godina i nemaš baš toliko shvatiti, ali shvataš to Srbin, ta riječ Srbin kao u nekom negativnoj konotaciji, znaš, u sklopu življenja u Hrvatskoj. Oboje to vi sa novinama ovim, tvoji stavovi ovdje, koji bi moj trebao biti stav naš, malo sam pogubio, kužiš. I onda čitam na jednom dijelu gdje se spominje da nije rat počeo, Aleksandra ne bi bila mrtva. Što su Srbi jebeni počeli rat? Možeš pička i materina! Ti Frliću, ti nekrofilu. Samo ti možeš raditi predstavu o mrtvoj djevojčici, jesi nekrofil, jesi bolestan. Ako vi nemate s tim problem i ne želite, ako ste tako superiorni, ja nisam. A šta je sa hrvatskom djecom koja su ubijena? Šta je s njima? Kad ćemo mi raditi predstavu o hrvatskoj djeci koja su ubijena? U jedan dan u Slavonskom Brodu njih preko 20. Sanjala sam da sam Aleksandra Zec i da sam imala sestru, da sam je ubila.